Assalamu alaikum i lijep pozdrav svima. Evo nas danas na Igmanu, pobjegli smo od ovih silnih ljetnih vrućina u Sarajevu, pa došli smo malo na višu nadmorsku visinu. I ovdje je vruće, ali nije toliko sparno. Evo, kao što vidite, gotovo da nema nigdje nikog. Najđe ovako neki čovjek. Imaju gore radnice, danas cijel dan evo rade, sređuju ovu najveću skakavoncu zimsku. A eto, mislio sam, zamisao mi je bio da odim skroz gore da se popnem. Ima i Arapa ovako, najđu. Ali slabo, nema ko prije. Vidite kako je. Kao Zombieland. Nigdje nikoga. Hajmo gore. Popet se pa da vidimo šta možemo od ozgor snimiti. Kakav nam je od ozgor pogled sa visine. Hajde vidimo. Visoko, boga mi visoko. Možda čak više nego piramida u visoku. Šta mi mislite? Ja sam vama rekao da se ja bojim iz visine, između ostalog, u jednom od videa. Ovdje je već strašivo. Evo vidite na kameri kako je to strmo. Eto, pa da ćemo se uspjeti gore popeti. Živi i zdravi. Hajde vidimo. Evo nas, već smo se popili kod glavne skakaonice. Pokušat ćemo otići skroz gore do vrha. Ovo ja i dalje ne mogu da vjerujem kako neko normalan smije da skoči odavde sa skijama. Eto. Evo dole gdje smo bili. Imaju ljudi čiste. Pokušat ćemo gore otići ako nađemo put kroz ovaj šumarak. Da vidimo do zgor pogled. Idemo dalje. Da je to taj put. Lijepo. Privlačno. I malo strašivo. Pa da neće predator kakav izaći. Hajmo sad. Možda smo trebali na drugu stranu ići. Ovdje mi ne djeluje da je neko skoro možda prolazio. Gotovo pa smo u srcu prašumi. Gdje ću ja gor kad se popnem? Valjda je tu. Nanete! Ovdje ni Lara Croft se ne bi usudila da ide. Gdje je gor sad? Ha. Ja, ovo je jedna. A gdje je druga skakaona? U šumarku skrivenom. Medje daje mali dom, oni čak i lete. Aha. Au, preko stepenesta piramidama. Vidio ovo. Mogu vam reći da je ovo komplikovano. Eto. Znači, osjećam se ko da posjeće Machu Picchu. Ovdje već više gusto, skroz nema prolaska više. Da sam na dobrom putu, će znam vratiti dole. Sunce mi udara u oči, ništa ne vidim. Moguće. Daj to. Evo nas. A gdje sam? S koje sad strane ići? Evo nas. Mislim da je to. A što mi kaže, cijelo vrijeme šapćemo? Ne znam ja rane, ja sam provokuo, ne znam što ti šapćeš. Evo nas na stepeništu za veliku skakaonu na Igmanu. Hajde da pogledam. Heee, da je ovo. Ha, fadl, štil. I ovdje. I ovo je visoko, čovječe. I ovo je ko možda napet iz prata otiče. Ko nije viši. Sigurno da su sad 5-6 iz prata. Evo na ovoj visine. Oho. Evo i vama ima izlaz. I to. Evo nas na jednom dijelu skakaonice. Što mislite kako meni snimat? Meni koji se boji visine. Evo, moraš biti lud odavde da se spustiš. Baš moraš biti na drugi rad. Hajmo gore. Zamislite, evo, glavom i bradom, Captain America vadi eksere. Idemo nazad. E, ne znam, insan,
Jel teže sić? Jel se teže popit? Mali, strunit ćeš se. Okliznu mi se. I evo nas na kraju današnjeg dana. Uživali smo u ugodnoj temperaturi. U poređenju sa temperaturom dole u Sarajevu. Kome god nije daleko i ko želi malo da se razladi na ovako lijepom mjestu u zelenlu i tišini. Svakako preporuka da dođe na ovo mjesto. Lajkujte ovaj video, podijelite ga sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. A do sljedećeg videa svima lijep pozdrav i assalamu alaikum.